Početka susreta za moj čin navijače na lijevoj strani tribine, da se prebaci na desno zbog eventualne opasnosti, da ne bi glim kometao na glavu, naime je vjetar pušio da. Znači navijači koji se nalaze na lijevoj strani tribine trebali bi prijeći na desno. Thank you.
Сейчас припушт. Ой, коси. Thank you.
navelo to i da kažem da su radili. Jesu li stavili poznato kojoj grupi, skupini, ne znam. Identitet. Identitet znači ime, prezime, boje kose, očiju. Vrlo blizu je građevinska negde auto. Thank you.
Thank you.
nas gore grupe koji ima plaćan zaštitu. Sve jedan koji spava mora dati 5 eura dnevno. Mora dati 5 eura dnevno. Spavanje, plać spavanje, onda vam čuju. Pa da, kaže sad ruče, ko će sa tebi, ko sa ti došao neko da vajte, sad pa tu. Thank you.
ti rekao? Pa dobro, da. Ona je bila cijeli dan, ja bih prekričao. Nisu neki ti gube, ovaj sad ima
sa našim uvijek imam. Pa da znam da ih sad pade. Trojcu zbio. Kukom ja sve trojcu. Kaj, nemoj da snimaš, ko te rekao? Znaš kak ja onda krenim? Prvo sa njim vjerskim psovkama, ko nije prehranjen. Thank you.
je bilo ono cvijeće. Kad je bio posljednjišnjica po korpusu. Pa bio posljednjim cvijeće, ona je ukrenuo. I ona je viče da kreni prema kameru, prema meni, ja ću tako. I ona vas pusti kameru i zavrati. Bio završnjica policije. Sto policajac. I ja znam da ti je ne majku i crtu Božiju odbuđanje. Kartona zaradio je primjera iz ekipe.